In the past hour there have been fierce battles. Večeras su u ovom području u blizini Tira vođene žestoke borbe pripadnika Hezbolaha i izraelske vojske. Također, najmanje 200 raketa je ispaljeno na Izrael, ali glavna vijest je da se izraelska vojska morala povući iz regije El Bayada. Was forced to retreat from El Bayada. Now probably it's dark. Iako je pao mrak, zamolit ću kolegu da vam pokaže brda na kojima su vođene borbe. Borci Hezbolaha su ispalili nekoliko protutenkovskih projektila na izraelske tenkove raspoređene na brdu El Bayada, koje je strateška lokacija. Izraelci neko vrijeme pokušavaju zauzeti ovo brdo kako bi spojili obalnu liniju između Tira i Nakaure, mjesta koje je najviše osvjetljeno. Tu je i sjedište snaga Ujedinjenih naroda u Libanu. Hezbolah i Izraelci razmjenjuju vatru nekoliko dana, ali danas su se, poslije žestoke borbe, nakon što su, kao što smo rekli, borci Hezbolaha ispalili protutenkovske projektile, Izraelci morali povući. Nakon toga su izveli nekoliko zračnih udara u širim području Tira, uključujući i jedan prilično jak napad na mjesto Der Kanun i Ras Alain. Do eskalacije dolazi nekoliko sati nakon što su izraelske snage napale kontrolni punkt i kasarnu libanske vojske, pri čemu su ubile dva vojnika, a više ranile.